svima. Srdačno vas pozdravljam u ime udruge Križ koja je organizirala ovo predavanje. Samo kratko ću ja navesti neke podatke u udruzi Križ jer smo mi organizatori. Osnovani smo uglavnom sa namjerom da vratimo križ na križ. To nam je bila prva akcija i cilj osnivanja. Međutim, registrirali smo se za održavanje ovako raznih predavanja, predstavljanja knjiga, raznih druženja, hodočašća. Tako da smo napravili preko ljeta kratku pauzu što se tiče predavanja. Međutim, nismo mirovali, već smo i preko ljeta obilježili neke jame, fojbe, na primjer jamu Cerovica, bili smo i u Lanišću kad je obilježavanje mučeničke smrti blaženog Miroslava Bulešića, tako da se sad vraćamo zimskim aktivnostima i organizirat ćemo ovako par predavanja, predstavljanja knjiga i drago mi je da ste se odazvali. Ja ću vam samo par riječi čitati o počecima kršćanstva u Istri, a dr. Jonjić će kasnije nastaviti. Istarski Hrvati bili su među prvima koji su prihvatili katoličku vjeru i papu kao poglavara. U Istri je još uvijek je Pičanska biskupija, gdje prvi zapis o Pičanskoj biskupiji je iz 579. godine, gdje se u jednom pismu spominje Pičanski biskup Marcijan. Pičanski biskup je bio naš biskup Odvajić, a sad nedavno je papa imenovao novog pičanskog biskupa. Poznato je da je u 7. stoljeću papa Agaton održao crkveni sabor u Rimu 680. godine. Na tom saboru je pored 125 biskupa bio i biskup iz Istre. Tako da je Istra jedno od najstarijih hrvatskih kršćanskih pokrajina. To je potvrdio i vizantijski car Konstantin Požirogene u svojim djelima De administratio imperio, koji je bio suvremenik prvog hrvatskog kralja Tomislava. I on piše: Hrvati poslije krštenja postaviše vlastoručni ugovor, te se tvrdom i nepokolebljivom vjerom zakleše Svetom Petru da nikad neće provaljivati tuđe zemlje, niti ondje ratovati, već da će radije živjeti u miru sa svima koji to budu htjeli, a od pape su mu dobili blagoslov i obećanje da će ih Petar učenik Kristom obdariti pobjedom. Hrvati su mir ostavili kao ideal kojega su i velikim djelom ostvarili. Slijedeći Isusov govor na gori, blago mirotvorcima jer će se zvati Božji sinovi. Zato su i primili Božju zaštitu, pa su se kroz svoju istinu tešku i bremenitu povijest udarani i potiskivani sa svih strana, ipak uspjeli održati kao narod sve do danas. Bog i Hrvati. Sad dajem riječ doktoru Tomislavu Jonjiću, on će nam nešto više reći o povijesti Hrvata. Hvala vam lijepo. Dame i gospodo, dragi prijatelji, iznimna mi je čast, naravno, što mogu govoriti ovdje večeras o hrvatskoj povijesti. Prije svega dugujem zahvalnost domaćinima i organizatorima, pogotovo gospođi Benči koja se je potrudila da do ovoga izlaganja dođe. Pokojni doktor Ivo Korski, jedan od, inače Hrvat židovskog podrijetla, jedan od najvažnijih hrvatskih
hrvatskih političkih pisaca 20. stoljeća slabo poznat zato što je glavninu života proživio u emigraciji od 45. na ovamo, umro je 2004. ako se ne varam. Uvijek je govorio da svoje slušatelje, ljude na svojim predavanjima, previše poštuje da bi se pred njima pojavio bez napisanog izlaganja. Ja sam danas, nažalost, bez napisanog izlaganja, služim se samo bilješkama, dakle to, molim vas, nemojte shvatiti kao izraz moga nepoštovanja publike, dakle u kategorijama doktora Korskoga, nego je zapravo posljedica moje zaokupljenosti raznim drugim stvarima posljednjih tjedana, točnije posljednjih mjeseci. Nadam se dakle, da će usprkos nedostatku pisanog izlaganja, dakle, usprkos tome što se oslanjam samo na natuknice, na bilješke, da će moje izlaganje biti suvislo i sadržajno, a u njemu ćemo se baviti krivotvorenjem hrvatske povijesti u 20. stoljeću. Zašto je ta povijest krivotvorena i zašto se je na nju nasrtalo, dakle to je prilično jasno svima koji se zanimaju za sudbinu hrvatskog naroda, jer smo svi čuli ili načuli za onu izreku pokojnoga Milana Šuplaja, hrvatskog znanstvenika i žrtve jugoslavenskog atentata 1931. godine, koji je kazao da nema te ideje prošlosti, nema te ideje budućnosti koja u narodnim redovima ima snagu ideje prošlosti. Dakle, prošlost nije beznačajna jer prema još poznatijim riječima Georgea Orwella, onaj tko kontrolira prošlost, taj kontrolira sadašnjost, a onaj tko kontrolira sadašnjost, taj će kontrolirati budućnost. Zbog toga su Hrvati izloženi sustavnom krivotvorenju njihove povijesti i zbog toga smo žrtve bezbrojnih manipulacija napose u 20. stoljeću, dakle u stoljeću kad je nad nama dominiralo jugoslavenstvo, a u jednom dijelu toga stoljeća i komunizam, čega se nažalost ni jednoga ni drugoga nismo oslobodili ni nakon osamostaljenja i uvođenja formalne demokracije. Bilo bi naravno logično u Istri u tom kontekstu spomenuti primjerice, na misi smo čuli, dakle, u koja je uloga Bože Milanovića bila, odnosno uopće Hrvatskog istarskog svećenstva za spašavanje hrvatstva Istre i za priključenje Istre Matici domovini, premda se to ne čuje, premda se to ne zna, premda u najvećim našim gradovima nema ulice koja se zove Milanovićevim imenom, kao što nema ulice koja se zove imenom, recimo, Frandrije Dorotića, dakle jednog dalmatinskog Franjevca koji se prvi sustavno, dakle još početkom 19. stoljeća, nastojao boriti i zalagao se za sjedinjenje tada odvojene Dalmacije od ostatka Hrvatske. Druga tema koja bi se u tom kontekstu u Istri pogotovo mogla spomenuti, dakle, je ono što svakodnevno slušamo u hrvatskim političkim krugovima i u hrvatskim sredstvima javnog priopćavanja, da je 1941. godine novoobnovljena Hrvatska država prodala Istru Italiji, iako istarski Hrvati vrlo dobro znaju da je Istra žrtvovana na jugoslavenskom oltaru 1920. Dakle, nije žrtvovana na hrvatskom oltaru, nego je postala žrtvom stvaranja jugoslavenske države, ali se to naravno prešućuje kako bi ona nametnuta žrtva iz 1941. godine bila drastičnija i kako bi se mogla prikazati kao izgled. Dakle, neću se baviti ovim dvijema temama, iako bi one ovdje u Puli, ovdje u Istri, dakle, bile više nego primjerene i više nego prikladne. Neću pokušati ponuditi ni neku panoramu hrvatske povijesti i panoramu tih krivotvorenja, jer je to zapravo nemoguće s obzirom na mnoštvo tih slučajeva i primjera, pa bi se tako nešto pretvorilo zapravo u redanje općih fraza i patetičnih doskočica, nego sam odlučio, čini mi se to primjerenijim, našoj temi pristupiti posezanjem za nekoliko povijesnih slika, odnosno primjera. Svaka od tih slika na izgled se čini zasebna i odvojena, ali su sve one zapravo, kao što ćete vidjeti, izraz, da se poslužim tuđom formulacijom, i ilustracija sila, pokretnica i pravilnosti u hrvatskoj historiografiji 20. stoljeća, ili točnije historiografiji koja je nastajala na hrvatskom prostoru, a koja zapravo ilustrira
neslobodu i koja pokazuje zašto je borba za osobnu slobodu i slobodu znanstvenog istraživanja neodvojiva od borbe za hrvatsku državnu neovisnost. Prva od tih nekoliko slika za koju sam se odlučio je sudbina katoličkog svećenika i hrvatskog intelektualca, novinara, književnog kritičara, književnika, političara i povjesničara Kerubina Šekića. On je smaknut najvjerojatnije 30. srpnja 1945. u okolici Zagreba ili u samome Zagrebu gdje ga je ubile vlasti obnovljene Jugoslavije. Rođen je 1867. u Splitu, pa je u trenutku ulaska Jugoslavenske armije u Zagreb. Nikad nemojmo zaboraviti dakle, da u Zagreb u svibnju 1945. godine nisu ujahali partizani, nego je ušla Jugoslavenska armija, postrojba, odnosno vojska koja se i stvarno i formalno nazivala Jugoslavenskom armijom. Dakle, potpuno je jasno da je donosila Jugoslaviju kao državu i jugoslavenstvo kao poredak, pa i samim time nije mogla biti osloboditeljska, jer Hrvata se pod jugoslavenskim imenom osloboditi nikad nije moglo, pa ni 1945. godine. Vraćamo se dakle na Kerubina Šekića. Oni koji nešto o njegovom životu i životopisu znaju, na prijelazu 19. u 20. stoljeće sudjelovao u ondašnjim kulturno-umjetničkim, a zapravo u velikoj mjeri svjetonazorškim previranjima. Dakle, to je onaj sukob kad se sekularizma i pokušaje katoličke crkve da održi položaj u prosvjeti i kulturi. On je 1906. postao urednikom Sarajevskog hrvatskog dnevnika, objavio je monografiju o Starčeviću, objavio je u 2 knjige izvatke iz dnevnika Eugena Kvaternika koji na našu sramotu još do dana današnjega nije cjelovito objavljen. A u kontekstu obljetnice kralja Tomislava možda je vrijedno spomenuti da je 1930. objavio knjigu koja je naslov Borba za hrvatsko bogoslužje i grb Ođinski ili Skižma u Hrvatskoj i Dalmaciji 1059. do 1075. godine. Kerubin Šekić je izravno sudjelovao u političkom životu, bio je jedno vrijeme jedan od prvaka, jedne od pravaških frakcija, pa je naravno stekao protivnike i neprijatelje na svim stranama. I nije mu 1945. godine, nije mu oproštena Hrvatska smotra, jedan od važnih časopisa koji je on pokrenuo 1933. godine, ali mu zapravo najviše se zamjerilo i nikad mu nije oproštena njegova rasprava o gotskom podrijetlu Hrvata. On je naime tu teoriju branio i zastupao, oslanjajući se na spisce Tome Arciđakona, i pritom nije bio jedini pobornik te teorije, nije čak bio ni najglasniji pobornik te teorije, ali je bio onaj koji je najsustavnije obradio raspravom Die Gotische Abstammung der Kroaten, koja je objavljena 1936. a 1941. godine prevedena je na talijanski jezik. Dakle, to je bilo vrijeme kad taj prijevod na talijansko vrijeme kad je on u dogovoru s ondašnjim državnim poglavarom putovao u specifičnoj misiji u Italiju. Dakle, teorija o gotskom podrijetlu Hrvata je jedna od brojnih teorija o podrijetlu Hrvata, nije jedina, nije prevladavajuća i do dana današnjega nije mrtva. Ali nije bila službena u nezavisnoj državi Hrvatskoj bez obzira na to što se vrlo često tvrdi protiv. Međutim, zašto je ona bila opasna i zašto je ona jednoga staroga svećenika koji je imao dakle, skoro 80 godina, zašto je stajala glava? Stajala ga je glave zbog toga što je jugoslavenstvu i Jugoslaviji svaka neslavenska teorija o podrijetlu Hrvata bila neprihvatljiva. Dakle, bila ona gotska kao ova koju je zastupao Kerubin Šekić, bila ona iranska koju je zastupao također jedan Hrvat Isusova Stjepan Krizin Sakač. A bila im je neprihvatljiva zbog toga što je u srži jugoslavenstva rasna podloga i rasistička koncepcija. To se nama čini previše drastično i previše neuvjerljivo, previše nategnuto. Međutim, mi sad ovdje nemamo vremena ulaziti u razloge nastanka raznih rasnih teorija, dakle, tijekom od renesansnog do najnovijega doba,
ali se u tisućama primjera iz 19. stoljeća može pokazati da je jugoslavenstvo nastalo i razvijalo se na tezi o jednojezičnoj i jednokrvnoj braći. Dakle, u stotinama spisa jugoslavenskih ideologa, uključujući i one hrvatske, dakle, koji se pojavljuju već od doba hrvatskog narodnog preporoda, uporno se govori o Slavenima i južnim Slavenima napose kao braći koji imaju isti jezik i istu krv. I to je ono što je u kasnijem razvoju motiviralo razna antropološka istraživanja kojima je svrha bila dokazati istost toga stanovništva i onda se je na tu tezu, dakle, o jednokrvnoj i jednojezičnoj braći, dakle, nacijepila se teza o dinarskoj rasi koja je tobože superiorna, koja je nadmoćna i koja je potom bila okrunjena kosovskim mitom i tobože superiornom vidovdanskom etikom. To je bila misao vodilja monarhističke Jugoslavije, dakle, službeno zapisana, a ona je zapravo održavana, koliko god se to nama činilo skoro nevjerojatno, ona je zapravo održavana i u novoj komunističkoj Jugoslaviji, jer rasna podloga, rasna sastavnica jugoslavenstva nije se mogla izbrisati, niti je mogla iščeznuti i mi smo je nalazili samo u drugom obliku. Dakle, nalazili su je u obliku formule o bratstvu i jedinstvu. To je izraz jednog te istog duha, jedne te iste teorije i zbog toga ste i u komunističkoj propagandi napose do rezolucije von der Rohe 1948. godine doživljavali hvalospjeve slavenstvu i zbog toga su, ako pogledate novine istog doba, vidjet ćete da su Poljska, recimo, i Sovjetska komunistička partija bile bratske, dok su Mađarska i Rumunjska bile samo prijateljske. Dakle, pravila se i tada ta razlika. Pritom je naravno u novojugoslavenskoj publicistici i historiografiji prešućivan taj rasni element i rasna rasistička sastavnica jugoslavenstva, prešućivana su i eugenička nastojanja koja su težila stvaranju jugoslavenskog čovjeka, pa recimo, bio bi spreman okladiti se da nitko od nas ovdje, koliko nas ima u dvorani, možda stotinjak, nikad nije čuo kako je glasio jugoslavenski, starojugoslavenski nacrt zakona o braku i obiteljskim odnosima. Tvorac toga propisa bio je Andrija Štampar, dakle čovjek po kojem se danas zove Institut za javno zdravstvo u Zagrebu i o kojem se i danas pjevaju hvalospjevi i kojega ćete u svim hrvatskim enciklopedijama i svim hrvatskim leksikonima za kojega ćete čuti da je bio načelnik higijenskog odjeljenja u Jugoslavenskom ministarstvu zdravstva. Međutim, to higijensko odjeljenje nije se zvalo higijensko, nego se je zvalo Odeljenje za rasnu higijenu. Dakle, zvala se Odeljenje za rasnu higijenu, ali se to uporno prešućuje jer je potrebno Hrvate prikazati kao rasiste. Dakle, potrebno je rasno zakonodavstvo koje je doneseno 1941. godine prikazati kao unikum, kao nešto što je jedinstvena pojava, dakle, kao što je sramota nacionalna i zbog toga se prešućuje ovo iz 1920. i 1921. godine koje doduše nije stupilo na snagu. Zašto nije stupilo na snagu? Zbog toga što nije došlo do potpisivanja konkordata između Svete stolice i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevine Jugoslavije, pa je bračno zakonodavstvo ostalo konfesionalno, ali je državno nastojanje bilo, dakle, da država preuzme, da brak postane civilni i onda je taj zakon koji je izradilo, dakle, Odeljenje za rasnu higijenu, predviđao između ostaloga, izričita odredba ima i tekst zakona je objavljen u službenom glasniku Ministarstva zdravstva, dakle, taj zakon je predviđao da državljanin i državni pripadnik Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca ne sme da sklopi brak s osobom crne, žute i crvene rase. Dakle, nije se smio sklopiti brak prema tom nacrtu jugoslavenskom, ali to nikad nećete čuti, to nikad nije spomenuto upravo zato da bi ovo Hrvatskoj iz 1941. godine izgledalo drastičnije i zločinačkije. I zbog toga se, kako rekoh, i Štamparova uloga krivotvori, zbog toga se Štampara veliča, između ostaloga, naravno, i zbog toga što je on bio slobodni zidar, premda je slobodno zidarstvo u
komunističkoj Jugoslaviji bilo zabranjeno, zapravo je zabranjeno formalno još 1940. u Kraljevini Jugoslaviji, ali usprkos tome je ostalo dominirati u znanstvenim i poslovnim pa i političkim krugovima. A u svezi s tim rasnim poimanjem jugoslavenstva je i druga slika koju ću spomenuti, dakle ona koja se odnosi na veliku kulturno-političku aferu koja je izbila malo nakon proglašenja šestosiječanjske diktature 1929. godine. Naime, pred kraj rujna 1929. u Splitu je otkriven Meštrovićev spomenik Grgu Roninskom. To je onaj spomenik koji većina nas znade kako izgleda, mnogi smo mu palac dotaknuli, držimo da to je vrlo važno napraviti kad se dođe blizu njega. Međutim, taj spomenik se nije nalazio izvorno tamo gdje se danas nalazi, nego je izvorno postavljen na Splitskom peristilu, dakle neposredno ispred Splitske katedrale i trebao ga je otkriti kralj Aleksandar Karađorđević, ali zbog njegove bolesti otkrio ga je knez Pavle Karađorđević, a Splitska općina je u službenom proglasu prigodom otkrivanja tog spomenika stavila Grgu Raninskoga uz bok Svetome Savi, dakle kao narodnom svetitelju, kako je to kazano, usred Splita. Dakle, spomenik je postavljen ispred Splitske katedrale na peristil uz dlaku Rimu, odnosno katoličkoj crkvi, bez obzira na to što se stručna javnost protivila jer je upozoravala, dakle, da je taj prostor, taj ambijent toliko mali, arhitektonski toliko skladan da je potpuno neprilično u njega staviti spomenik onakvih dimenzija. Naravno, režim je postigao drugačije, jer režim obično postigne ono, barem kratkoročno ono što želi postići, a Grg Urninski, dakle, je tu prkoseći katoličkoj crkvi trebao služiti kao simbol slavenstva, odnosno kao simbol takozvane narodne crkve, dakle crkve katoličke, tobože odvojene od Rima. I zbog toga je Grg Urninski bio jedan od zaštitnih znakova starokatoličkog pokreta, dakle on je u starokatoličkoj sljedbi proglašen svecem i tretiran kao svecem. Naravno, bilo je i drugih, ne samo režimskih ljudi koji su zagovarali koncepcije narodne crkve, dakle takvih ideja nalazimo i kod Stjepana Radića, nalazimo ih kod Ive Pilara, međutim, zapravo su te ideje primarno promicali oni koji su bili protivnici i hrvatskog naroda i katoličke crkve, dakle to su bili zapravo slobodni zidari, to su bili jugoslavenski unitaristi, to su bili socijaldemokrati, komunisti itd. I to je zapravo jedan te isti obrazac koji susrećemo do dana današnjeg. Ta afera je doduše imala i pozitivnih posljedica, dakle jedna od tih pozitivnih posljedica je težnjenje dobroga dijela katoličke hijerarhije ili katoličkog klera od jugoslavenstva koje je zapravo stasalo na početku u katoličkim redovima na početku 20. stoljeća u uvjerenju da su Hrvati, katolici, ne samo Hrvati, naravno nego i Slovenci, toliko dominantni, kulturno nadmoćni da će prevesti kršćanski istok, dakle pravoslavni istok, da će ga prevesti na stranu katoličke crkve. Naravno, bilanca je bila potpuno suprotna, dakle. Puno više je bilo prelaznika na pravoslavlje nego prelaznika s pravoslavlja na katoličanstvo. I to triježnjenje koje je započeto krajem 20. godina će zapravo se nastaviti, možda i kulminirati u vrijeme konkordatske krize, dakle u drugoj polovici 30. godina kad će i španjolski građanski rat i ideologija Pučke fronte i različita, dakle, ideološka sukobljavanja, kad će pridonijeti tome da organizirani katolici, pa i katolički svećenici, shvate da formula za spas i Hrvatske i katoličke crkve nije u jugoslavenstvu i nije u nikakvoj narodnoj crkvi, nego je, dakle, iskonu povratak onome što je autentično bilo i hrvatsko i katoličko. A u kontekstu toga triježljenja od jugoslavenstva čini mi se zgodnim upozoriti na treću sliku, dakle to je slika koja opisuje zapravo slučaj znamenitog vrhoslavskog nadbiskupa dr. Josipa Štablera. On je nadbiskupom imenovan 1881. godine, dakle u vrijeme uvođenja redovite katoličke hijerarhije u Bosnu i Hercegovinu.
jer je naravno do 1878. godine Bosna i Hercegovina bila ne samo formalno pod suverenitetom Osmanskog carstva, nego i faktično bila sastavni dio toga carstva, a nakon 1878. i austro-ugarske okupacije je bilo moguće uvesti redovitu katoličku hijerarhiju i tada je dakle imenovan nadbiskup Štadler. Imenovanje, odnosno uvođenje redovite hijerarhije u zemlje, u pokrajine koji su dotad pastorizirali mahom Franjevci, dakle u velikoj većini Franjevci, izazvalo je bolne unutar crkvene prijepore koji u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine nažalost nisu ni danas posve nadvladani, ali je njih uvijek, sve do dana današnjega, nastojao za svoj račun koristiti baš svaki protuhrvatski režim koji je vladao tim krajevima. Ja se ovdje sad neću zabaviti, odnosno posvetiti pozornost unutar crkvenim razlozima, unutar crkvenim prijeporima, nego samo političkim aspektom tih događaja. Ali, važno je podsjetiti dakle, da je nadbiskup Štadler došao u Bosnu i Hercegovinu, dakle društvo koje je imalo miletski sustav, takozvani, dakle iz doba osmanske vladavine, dakle društvo koje je konfesionalno uređeno, u kojem su 3 etničko-konfesionalne zajednice živjele više jedna pored druge nego jedna s drugom i koja je tada, dakle nakon austro-ugarske okupacije se to društvo dakle, našlo u situaciji da su katolici imali velika očekivanja, očekivali su dakle, da će to značiti afirmaciju pa i trijumf hrvatske nacionalne misli i katoličanstva, dok su muslimani bili ošamućeni zapravo i očekivali, odnosno čekali kad će se ponovno vratiti padiša, kako su oni govorili, dakle kad će se Bosna i Hercegovina vratiti ponovno i faktično pod sultana. A s treće strane je dakle bila velikosrpska ideologija koja je, zahvaljujući djelovanju pravoslavne crkve, koja je tada sve više zapravo se srbizirala i napuštala grčku komponentu, odnosno zamjenjivani su grčki svećenici srpskima. Dakle, te 3 etničko-konfesionalne zajednice su se našle izložene nadmetanju austrijskoga i ugarskoga utjecaja. Dakle, mađarski protestantizam i sekularizam i mađarski otpor Austriji i Beču, dakle mađarski nacionalizam se u Bosni i Hercegovini služio Srbima pravoslavnima, a pokušavao potisnuti Hrvate katolike, usprkos tome što je vladar bio katolički, dakle Franjo Josip u tom trenutku. Dakle, i u tim okolnostima djeluje nadbiskup Štadler kao hrvatski domoljub i kao katolički prelat koji je intelektualno superioran zapravo svim svojim suvremenicima i koji zapravo jedini shvaća koje se tendencije kriju iza tobože modernističkih nastojanja i iza sekularističkih tendencija koje se javljaju u društvu. On, s obzirom na ustroj, konfesionalni ustroj bosansko-hercegovačkog društva, s pravom aspirira zapravo i na politički primat, pravilno procjenjujući da će, kad jednom bude uvedeno ustavno stanje, ono će biti uvedeno 1910. godine, da će i izborni sustav počivati na vjerskim odrednicama, dakle da će se birati po vjerskom, a ne po nacionalnom kriteriju. I paralelno s time, dakle, se Štadler kao katolički nadbiskup, dakle i kao vodan sin katoličke crkve, se potpuno logično bori protiv organiziranih nastojanja da se crkvu potisne iz javnog života, iz prosvjete, iz kulture i on je, kao što sam malo prije spomenuo, 1. siječnja 1906. u Sarajevu pokrenuo hrvatski dnevnik, dakle dnevni list u Sarajevu hrvatski, kojemu je prvi urednik bio upravo Kerulin Šekić. I na Štadlera kreću udruženi napadači, ponovno jedni te isti. Dakle, svi protuhrvatski i protukatolički krugovi udružuju se protiv nadbiskupa, optužujući ga između ostaloga i da onemogućuje hrvatsku nacionalnu integraciju, odnosno privlačenje muslimana hrvatskoj nacionalnoj misli i optužuju ga za klerikalizam kao on je tobože predvodnik i borbeni bojovnik prvoga hrvatskog katoličkog sastanka iz 1900. godine, dakle,
sve te optužbe zapravo se pokazuju potpuno pogrešnima, pa pogotovo dakle optužba za prozelitizam, jer i crkvene i državne statistike pokazuju da je usprkos tome što je Austro-Ugarska formalno dakle bila katolička država i usprkos tome što je Stadler naravno kao katolički nadbiskup doista sudjelovao u nekoliko vjerskih prijelaza, dakle u tom njegovu razdoblju puno više je katolička crkva izgubila vjernika nego što je dobila. Dakle, puno više je bilo otpadnika od katoličke crkve i prolaznika na pravoslavlje, pa čak i na islam, nego što je bilo onih koji su prešli na katoličanstvo. I kako, dakle, posve pogrešne su bile i nepravedne optužbe nadbiskupa da je onemogućavao hrvatsku nacionalnu emancipaciju muslimana, jer je on, dakle, propovijedao i u zaglavlju ovoga dnevnog lista, hrvatskog dnevnika, bilo je geslo koje je formulirano sintagmom baška vjera, baška narodnost. A pravi problem, dakle, ove Stadlerove stigmatizacije u jugoslavenskoj i hrvatskoj historiografiji je zapravo njegovo protujugoslavenstvo, točnije njegova svijest o opasnosti koja za Hrvate vreba iz agresivnog ekspanzionizma velikosrpstva i Srpske pravoslavne crkve, da kako naravno i njegova apsolutna lojalnost svetoj stolici. I zbog toga je, dakle, Stadler proglašen klerikalcem, zbog toga je proglašen zaslukanim čovjekom s kojim nije mogući nikakav razgovor ni kompromis i zapravo označen skoro zločincem i opet je protiv njega, opet zanimljivo, nasuprot njegovoj poziciji potegnuta je tobožnja narodna crkva koju su sad trebali predstavljati franjevci, dakle koje su svi protuhrvatski i protukatolički krugovi onoga doba pokušali instrumentalizirati i prikazati kao narodnu domaću crkvu, dok bi Stadler bio predstavnik nekakve crne internacionale, dakle dotepenec, doseljenik, onaj koji negira narodni karakter Bosne i Hercegovine. Naravno, franjevci srećom nisu pristali na tako što, pa slijedom toga nije došlo do raspala, ali dakle to pokazuje postojanje te konstante, pokazuje postojanje te sprege koja je uvijek protuhrvatska i protukatolička. Tu spregu vidimo i na četvrtome primjeru kojega ću se dotaknuti večeras. Dakle, to je primjer zloglasne knjige Viktora Novaka, dakle one koja je izišla pod naslovom Magnum Crimen, veliki zločin. Dakle, knjiga je objavljena 1948. godine i danas nema nikakve dvojbe, nemamo nikakve tajne oko toga jer su objavljeni i prvorazredna svjedočanstva, da se radi o masonsko-komunističkom obračunu s katoličkom crkvom. Ta knjiga na prvi pogled nudi obilno gradivo, ali je zapravo u stvarnosti puna pogrešaka, puna izmišljotina i svjesnih krivotvorina. Ona naravno sama po sebi pokazuje da knjige imaju svoju povijest i da imaju svoju ulogu u povijesti. Jedini potpuni pretisak Novakova pamfleta osvanuo je 1986. u Beogradu. To je godina kad je, ako se sjetimo, Jugoslavenska narodna armija preustrojena tako da bi koju godinu kasnije mogla tobože legalno intervenirati u Zagrebu iz područja Bosne i Hercegovine. Te godine je preustrojena i Srpska pravoslavna crkva, dakle, preustrojena je tako da je od 1986. godine ona ima jednaki broj eparhija istočno od Drine kao i zapadno od Drine. Te 1986. objavljen je i memorandum Srpske akademije nauka i umetnosti. Te godine se je, možda slučajno, dogodilo izručenje dr. Andrija Tukovića iz Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, stvarane su psihološke pripreme za ono što ćemo vidjeti nekoliko godina, 4-5 godina kasnije. Božjom pomoći, naravno, i slogom hrvatskog naroda, opstali smo i ostali. Time, nažalost, nisu prestale nevolje s historiografijom u Hrvatskoj, pa ni s hrvatskom historiografijom. Ali su ipak stvoreni temelji da u svojoj kući događaje, procese i ljude sudimo prema vlastitim, prema hrvatskim mjerilima, jer ako ih ne sudimo svojima, sudit će im se tuđinskim mjerilima i sudit će im tuđinu u našoj kući. Hvala vam lijepo.
da sam mnoge teme obrađivala i ja. Evo sad u Hrvatskom tjedniku baš izlazi moj feljton o velikosrpskoj 180 godina velikosrpskog posezanja za hrvatskim teritorijom i negiranja hrvatskog naroda. Tako da, to je ono o čemu smo svjesni i protiv čega ćemo se boriti još i dalje. Ako neko želi postaviti pitanje, slobodno može, onda imamo mnogo vremena.